Jučer je odnos Trebinja i Dubrovnika ponovo došao u fokus javnosti. Izjava gradonačelnika Frankovića kako nema suradnje prije isprike izazvala je negativne reakcije u susjednoj federaciji. No kakva je situacija doma? Ljudski je ispričati se za bilo koja počinjena nedjela od strane pojedinca ili određenih skupina, odnosno struktura. I ako ne, onda pojedinac može u ime struktura se ispričati. Isprika može biti formalna, isprika može biti suštinska. Pitanje i kad se neko ispriča, treba osjetiti je li to suštinski, je li to zbilja iskreno ili to tako da je to pitanje danas sutra hoće li se i kad neko ispričati. Predsjedavajući gradskog vijeća stranački kolega gradonačelnika Frankovića podržava jučerašnji potez. U potpunosti podržavam izjavu gradonačelnika Frankovića. Konačno je netko javno trebao uputiti takvu poruku. Ona je prethodila upitu novinara televizije Republike Srpske koji je pitao gradonačelnika, Trebinje je voljno za suradnju s Dubrovnikom, a vi ne želite. Jasna poruka, isprika, nakon toga normalizacija odnosa na nivou dva grada. No isprika s te strane, sudeći po jučerašnjim događanjima, na dugome štapu. Ali sudeći po reakcijama i medija, javnosti i političara, ne da nije sazrelo vrijeme u Trebinju za jedan takav iskorak, nego su oni i dalje uvjereni da smo mi napali Trebinje, a ne da su oni htjeli napraviti stariji, ljepši Dubrovnik nakon što ga poruše. Još jedan političar mlađe generacije smatra kako gradonačelnik nije napravio nikakvu pogrešku. Podržavam stav gradonačelnika s obzirom da on nije zatvorio vrata dobrosusjedskim odnosima, već je rekao da kada dođe isprika, jako dođe, da je voljan surađivati. Ono nešto što je slično napravila Crna Gora, sada s njima imamo dobrosusjedski odnose jer su samo rekli pogriješili smo, ispričavamo se građanima grada Dubrovnika i svima onima koji su izgubili najmilije u Domovinskom ratu. Iz DDS-a uz podršku doza skepse vezano za moguću ispriku. Mislim da nekako mi se čini, ukoliko u zadnjih 26 godina nisu pokazali da im je žao, logika mi nalaže da im možda i nije žao. Pa ta isprika bi jako dobro došla da se pokaže ljudima u Dubrovniku da oni stvarno žale za tim što su napravili, a ne da je samo to bude neka deklarativna rečenica. Građani su također zadovoljni gradonačelnikovim izjavama i ponašanjem. Potpuno u redu, treba da se spriče za te stvari i tako dalje, jer oni koji su naslijedili ove prve, treba se pričati o njihovo ime jer našaju njihove funkcije i predstavljaju taj isti grad koji je napadao drugi grad. Potpuno neopravdano i to je. Mislim da tu nema što dodati. Potpuno pravo gradonačelnik. Podrška. Pa potpuno u pravosti dok nas ne ispriča, niti bi mi trebali ići gore, ni oni dolje. Svaka mu čast. Mislim da je to jedina ispravna i tako treba se postaviti. A tko zna kako će proći otvaranje graničnog prijelaza sa hrvatske strane? Vidjet ćemo hoće li do tada uopće doći do službene isprike.